Dakle, ja vas molim da... U mom selu bi rekli kuco, ali to nije možda skroz biblijska riječ. Pa onda više biblijska. Ja vas molim da utihnete pred gospodarom neba i zemlje. Tako da se odvija nesmetan od vas, vi ste smetnja, protok riječi Božje. U razgovoru sa našim studentima Božanske elektrotehnike, ja sam rekao da je ishod ovog slučaja sasvim izvjestan. A to je logično. Nakon četvrte godine Božanske elektrotehnike svi znaju zavrnut žarulju i upali struju, tako? To je toliko jednostavno. Dakle, možete odmah početi zahvaljivati. Situacija je izvjesna. Dobro. Prije nego nastavimo nekoliko mojih primanja u međuvremenu, htio bih vam naglasiti. Govoreći, evo, za početak o Cariju Blakeu, uzmite u obzir da je čovjek sa preko 42 godine aktivne službe samo sa pogledom prije svega na iscjeljenje, tako da čovjek ima i nešto iskustva. Samo da znate, to je bitno za uočiti. Ne pričamo o nekome tko je juče počeo proučavati iscjeljenje. To je uvijek važno imati na pameti, znate. Govoreći o praktičnom dijelu nauka. Broj 2, to spominjemo, danas radimo jedan mali prijelaz, ali evo, s obzirom na prva dva predavanja, dioptriju, dakle, i ono što je osnovno ili temeljno, a to je riječ Božja koja mora biti naš konačni autoritet, ili kako kaže objava 6.3.8.9, upravljati naše misli, namjere, riječi, djelovanja. U svakom slučaju, mi joj trebamo vjerovati bez promišljanja, to znači riješili smo jednom za svagda da je to tako i u situaciji se više ne pitamo, odluka je davno donešena. No to ne ide preko noći, stoga je jako važno da promišljamo, i to isto tako objave govore, svi veliki sluge su to radili, jako su puno vremena provodili promišljajući o riječi Božoj. Mi smo o tome govorili, naravno, kad je krenuo program Tijelo Kristovo, govorili smo kroz Jošu 1.8, ali evo moje primanje. Dakle, prije nego on ide u osvajanje obećane zemlje, dakle, Jošua prvo poglavlje, stihov 1-9, Mojsije umire, dolazi novi vođa izraelskog naroda, duhovno gledane to promjena stanja u nama, dakle, objava postaje djelo. I prije nego su krenuli osvajati obećane blagoslove, ajmo tako reći, on mu je rekao, dakle, ako hoćeš biti uspješan u svome poduzimanju, moraš u ovom zakonu riječi Božjoj, Jošua 1.8, promišljati noću i danju. Moraš je kušati, dakle, sebi govoriti u usta. Na to mjesto riječ mrmljat. To jest ne mrmljat kao mrmljaš Bogu, nego ono, i dok hodaš cestu, moraš je kušati, govoriti sebi. Sebi je govorit. Da ne bi skrenuo od nje lijevo i desno. Dakle, nigdje, u mislima i u volji. Jednostavno moraš biti u riječi, riječ u tebi, Ivan 15.7. Ako ostanete u meni, moje riječi ostanu u vama, onda vi tražite što god vi hoćete i vama će to biti. I onda ćeš biti uspješan. Onda. Sretan, beričetan. Sve će ti napredovat. Prosperirat ćeš u svakom pogledu, jer to je što ja želim od tebe. Dakle, točka, bez toga ne ide. Čak i ako znamo istinu i vjerujemo u ono što nam je bilo rečeno ili objavljeno kroz prva dva predavanja, ako mi ne ostavimo vrijeme i uložimo napor prebivati u riječi Božoj, ne preletit preko nje, promišljajući u srcu u tišine, mi nemamo u sebi temelj naše vjere. I kad dođe kriza, ili kad napadam utvrdo, ili kad protivnik nasrće na nas, iz nas će izaći slabost, nevjera, sumnja, strah, i mi ćemo podlijegnut ili nećemo uspjet, i netko od naših bližnjih gine.
Volimo te Isuse. Kaže Carrie Blake, ja bi se složio, kad vi shvatite da život i smrt ovise o vašem polaganju ruku, vi ćete ozbiljnije shvatiti ove poduke. To nije zabava. Ono u što ja gledam i danas sam gledao i po imenu sam ja to Isusu, hvala ti se spomenuo, jest da ti ljudi mogu završiti i već su tamo u onome što se naziva psihijatrijska bolnica, gdje lijeka za njih nema. Njima daju lijekove koji im čine sve gore i gore fizički, a to je duhovan problem. Oni jesu možda mirni, zatupljeni, ali to što je njihov problem nije otklonjeno i to ih svejedno nagriza i uništava. To je u što ja gledam i ja sam na vremenskoj normi. Jer ovi po imenu i prezimenu koje gledam nisu bolje nego gore. Jeste sa mnom? Dobro, evo, ja imam za sebe, ovo su moji radni probojni materijali, možda ćete ih dobiti ako vam se smilujem, ali obično sam pun smilovanja. Dakle, hvala ti Isus, ovo je urada koji se naziva da bi se obećanja ispunila, mi moramo ispuniti pripadne uvjete. Ja sam to sastavio, sastavljajući novu verziju knjižice broj 68, koja je sva objave o stihovima iz pisma. Prije svega 4 stiha. Moje kraljevstvo nije od ovog svijeta, pa nitko ne može služiti dvojici gospodara, pa čuveni Matej 6.33, tražite kraljevstvo Božje i njegovu pravednost iznad svega i prije svega i sve ostalo će vam se nadodati i na kraju kraljevstvo nebesko se osvaja na silu. Riječ i onda objava da bi riječ radila i da bi mi ušli u blagoslov, samo da znate. I onda sam ja sad također u pauzi, jer to su probojni materijali. Kad ja primim ili kad negdje nađem, kad me on dovede do toga, ja to napišem, pa ima neko poboljšanje, ali samo da vam to istaknem. Dakle, govoreći o čuvenom stihu iz Mateja 6.33, dakle, nema veze koje je obećanje. Matej 6.33 je obećanje, to se vidi kad čitaš. Za mene osobno je to najvažniji stih. Za mene, moj život i misija. Ona stoji na Mateju 6.33. Ali pazi, ali većina ljudi ne žive u Mateju 6.33. Što se vidi po tome da ne traže kraljevstvo prije svega, jer ne vjeruju Bogu, njegovoj ljubavi, njegovoj vjernosti, njegovoj sile, i onda svojim snagama non stop rade, zasiću i nemaju vremena za kraljevstvo. I to je što Satana želi. Iako to nije obećanje za ovaj seminar, da vidite princip, i on to želi na svim razinama. Na svim razinama. On ne želi da ti uđeš u obećanje, hvala ti se, što god tražite od Oca u moje ime primit ćete, da primiš zdravlje, da si zdrav, nego da non stop trošiš sve više i više na medicinu, na terapije, na rehabilitaciju, na suplemente, samo na sebe. To on hoće. A između toga i toga je tva nevjera. I nema drugog načina da se otkloni osim dubokom vjerom, objava 4.6.7.9, u istinitost božanske riječi, a u tu svrhu mi moramo prebivati u riječi. Pa kaže, volimo te Isuse. Dakle, ovo su natuknice prije nastavka, prelazimo na drugu temu, to jest idemo dalje. U druge zabilješke, ajmo tako reći. Dakle, govoreći o tome da će on ispuniti svoje obećanje, da ne ulazim u detalje, ali riječ evanđelja će biti citirana ili recitirana svakome. I onda Matej 6.33. Slušaj. I sad imamo njega iza riječi, spremnost da učini što je obećao, ne može zbog slobodne volje, ali mi mu ne vjerujemo i to ga blokira. I tako u svemu. Mi to moramo shvatiti. Dakle, u toj... Dakle, to je jedna specifična točka gdje mi moramo piknut da pukne opna i da se izlije blagoslov. Zamisli, pred vratima si, a to je u kući. Dakle, našao si kuću, našao si vrata, našao si onoga koji je u kući, sve je tu i ti ne znaš otključati. Ovaj seminar je o tome. Mi smo toliko blizu. Dakle, ali riječ evanđelja, dakle, nije uopće bitno koja riječ, jer kaže, mnogo sam vam toga obećao, uglavnom sve. Objava 6.3.8.9, a počinje sa sva moja obećanja. Su malo cijenjena od strane ljudi, hvala ti Isuse, jer oni nemaju vjere u njih.
ali ja stojim za svoje riječi. Ali mi to ne znamo. Dakle, ali riječ evanđelja će biti recitirana svakome, i onda Matej 6.33, i svaka osoba može provesti vrijeme u dubokom promišljanju o ovoj riječi. Bez toga ne ide. Ne ovlaš pročitat, nego duboko promišljati. To znači samo o tome. To znači satima. Zašto? Pa evo, Kenneth Hagin je na smrtnoj postelji 16 mjeseci promišljao Marku 11, stihovi 23 i 24 i promijenio smrtnu presudu. 5 doktora, moraš umjeti, umrijeti, prirodni zakon, moraš umrijeti, medicina, moraš umrijeti, stanje u tijelu, moraš umrijeti, ali kroz riječ je okrenuo zakon. I onda ima jedno od najvećih službi ikada u kršćanstvu, sljedeći 69 i pol ili 70 godina, jer je shvatio jedan stih, to je dva stih. Isplati se prebivati u riječi Božoj. Jel ovo vi razumijete? Dakle, ovo je jako važno. Ovdje imamo školu i ovdje učimo, ovdje ne slušamo, nego čujemo da bi primijenili i da bi postigli ili prisvojili ono što nam se nudi za sebe i za druge. To sam danas još dobio molitve, zašto želim držati razred i ne puštati nove ljude. Ne samo da bi vi naučili, nego da onda u istom duhu razvijemo timski rad. Ovo ne vidim samo kao učionica, nego kao tim. Borimo se za istu stvar. Dobro, jeste sa mnom? Ali riječ evanđelja će biti citirana svakome, Matej 6.33, i svaka osoba, ovo bi bio otac govori, i svaka osoba može provesti vrijeme u dubokom promišljanju ovoj riječi, i slušaj sad ovo, i nakon toga, dakle kao posljedica, on može učiniti njegov zemaljski život lakšim za sebe, to znači kao što je obećano, to će se i dogoditi, to znači padat će mu s neba, kao u rajskom vrtu, jer to je njegova volja za nas. Volimo te Isuse, potpuna opskrba, slušaj, ako ima povjerenja u mene i moju riječ. Kako se dolazi do tog povjerenja? Kroz duboko promišljanje o njegovoj riječi. Nije samo tako, ali to je, ja bih rekao, prvi način. Jeste sa mnom? Koliko dugo mi to radimo? Dok se ne probijemo. Hvala tebi Isuse. Što to znači? Evo, izvadio sam, to sam ovo ljeto u pauzi stavio na mail. To su pisma John G. Lake iz Afrike, pismo siječnja 909. Sestre Šmok, hvala ti Isuse. Ti znaš kako smo mi, dok smo ustrajali sjedit pored njegovih nogu, ne samo vidjeli ko ima cipele i nastavili dalje, sjedile. Ne poput Marte, znaš, uvijek imali nešto, nego poput Marije, koja nije skrenula pogled s njega, on je riječ postala tijelom, živi primjer, i odabrala najbolji dio koji joj se neće oduzeti. Ti znaš kako smo mi, dok smo ustrajali sjedet pored njegovih nogu i moliti vjerovati u njega, da je čak i u tim našim naporima bio, to je nastojanje, napor, ulaganje napora, smjernost, bilo jako puno našeg vlastitog očitovano. Zašto? Pa zato što smo mi još puno našeg vlastitog, a još jako malo božanskog. Ali on nas ljubi, hvala ti Isuse, ako ustrajemo, da će nam preko naših mogućnosti i našeg trenutnog stanja, jer nas ljubi, jer je milostiv i za dobrobit drugih. Slušaj sad ovo. I kako su silina žudnje i odlučnost da vjerujemo Bogu. Odlučnost da mu vjerujemo. Dakle, ovo priča čovjek koji je u vrijeme kad je ovo pisao imao, po njegovim riječima, najveći izljev duha na svijetu. To je tad bilo u Africi. Dakle, to je jednostavno pomelo Afriku. A iza toga je bilo ovo. Dakle, ja hoću da mi razumijemo da isto govore svi veliki sluge. Noćima je Hagin prebivao riječ. Sve je pustio. Znate, kad su ga zvali njegove kolege pastori na početku njegove službe, on bi proučavao riječi, naravno knjige drugih velikih sluga, jer to je ista obitelj. Znaš, kad Isus nešto objavi nekome iz obitelji, to znači da neće tebe, nego da iz ljubavi primiš od njega u poniznost, da ti on dao ljubavi, i tako se tijelo povezuje i izgrađuje na slavu Kristu, na obostranu izgradnju, na blagoslov ljudi.
I oni bi ga pitali da ide s njima na golf. Rekao je, nema problema, evo čim uhvati malo vremena. I kaže, evo prošle 55 godina, još nisam našao vremena. Onda su ga isti pitali, hoće i s njima na pecanje. Kaže, budem vrlo rado, evo čim nađem vremena. I kaže, prošlo 55 godina, još nisam našao vremena. Ja bi iz tog zaključio da je čovjek bio fokusiran. Je li hvata? To je jako važno. Nastavlja. Dakle, i kako se susilina žudnje i odlučnost da vjerujemo Bogu bili od strane mnogih svačeni kao ništa drugo nego napor vlastitih snaga. To puno njih ne svača. Ne znam samo na koje sna. Oni valjda misle da će čekati ovako i ništa ne raditi jer onda bi izašli van milosti, vratili bi se u ono što ovi slijepi protestanti nazivaju legalizam jer ne znaju razlučiti i onda ništa ne radiš. I promaše sve stihove kojih je bar pola pisma gdje kaže učini jer ako išta učiniš onda si van milosti i onda hvala ti Isuse, vraćaš se u zakon. Tako su se oni to objasnili. I onda svi ovi koji postaju u principu hoće svojim snagama. Svi koji idu ljubiti svojim snagama. I onda dođe do onoga što se zove hyper grace i onda samo čekaju. Volimo te Isuse. Vama je jasno da si ti na krivom putu. Ja hoću da vi razumijete i već ste to mogli shvatiti prema naučavanjima na temu gdje smo koristili John G. Lake-a, da je čovjek grizao, da je kucao, da je dubio na glavi, da je plakao, da je jecao, da mu je bilo stalo i onda se probio. I silina žudnje i odlučnost, bez toga ne ide, da vjerujemo Bogu, bile su od strane mnogih svačeni kao ništa drugo nego napor vlastitih snaga. I sad ide konkretna odlučnost i silina žudnje prema jednom stihu. I to je u principu naš probojni stih, jer prema tome idem, a to je ja mogu pomaknuti svaku planinu, to već znate. Prema Marku 11.23, Mateju 17.20, volimo te Isuse. Rezultat, ili Mateju 21, stihovi 21 i 22. Rezultat je bio da je odmah nakon dva dana malo morgen, da je nakon jednog godine i tri mjeseca od kad smo mi započeli čitat Marka 11 stihovi 22 do 26, John G. Lake ne izostavlja dio oprostu, znate, to mu je bitno. Marka 11, zašto ne završava sa 24, 25 i 26 je oprost. Znaš, a kad ustanete na molitvu, prosite, ako imate išta protiv bilo koga, da i vaš Otac nebeski može oprostiti vama. Ne puno, ako imate, nego išta i najmanje. Dobro? Rezultat je bio da je nakon jedne godine i tri mjeseca od kad smo mi započeli čitati Marka 11. poglavlje, zamislite, oni su čitali svaki dan, godinu, tri mjeseca, jedan stih. Pa što je s njima? Što nisu naučili na pamet što piše? Pa to naučiš za jedan dan, dva, ovi malo zaostali u razvoju nakon tri dana. Što su radili godinu i dva mjeseca i 27 dana? Očito ne učili na pamet, znači nije učenju na pamet. Rezultat je bio da je nakon jedne godine i tri mjeseca od kad smo mi započeli čitati Marka 11 stihovi 22 do 26, Bog taj stih, dakle tu je, tako je bilo Heginu 16 mjeseci po cijele dane, a što će vezan za krevet i smrt mu kuca na vrata, što više tri puta je umro, izašao iz tijela, bio u paklu. Kaže ova jedna žena koja je kupovala njegovu knjižicu, ja sam umro i bio u paklu. I on stvarno bio u paklu. Kaže ovaj što prodaje knjižice, jeste, čovječ, on je svugdje bio. Bog je to nama učinio tako stvarnim. Da sada svakog dana mi svjedočimo čudesnim iscjeljenjima i u stvari se ja ne uskraćujem reć, ne ustručavam reć, da je bar 90 osoba od 100 za kojih se molimo iscijeljeno i to 75% od toga od njih trenutno.
Dakle, ako mi hoćemo rezultate kao što su ih imali ovakvi sluge, mi ne možemo izbjeći da provodimo puno vremena u riječi. Jeste sa mnom? Dobro? Onda dobro, 6968, dakle knjižica, broj 68, to već znate, o obećanju Mateja 6.33. Onda nešto novo što sam ubacio, to je iz knjižice Vjera oživljena kroz ljubav, objava 6.1.1.1, to je isto tako Božje obećanje, to jest Božja riječ, ne boj se, samo vjeruj. Ovako kaže, kontemplirajte, odite fino na internet, pogledajte u riječniku stranih riječi ili sinonime što znači kontemplirat. To znači duboko promišljat. To znači opet i iznova promišljat o istoj stvari. Kontemplirajte ove riječi i onda stih iz pisma. Objave čiste istine su tu da nam objasne već rečeno u Svetom pismu što je čista istina. Mudre izreke 35. stih. Jer svaka je riječ Božja čista istina, gdje god da jest. Ako je ovo što ja sad govorim istina, onda je to čista istina. Jeste sa mnom? Nemojte biti ograničeni ko neki. Jer neki misle da je sam u Bibliji, neki misle da je sam u objavama. I jedni i drugi su ograničeni. Hvala ti Isuse. Kontemplirajte ove riječi koje ne boj se, samo vjeruj. Pazi, duboko u vašim srcima, ne ovlaš u razumu, pazi, sve dok. Pazi, ovo je samo jedna rečenica iz objave. Meni je uljepšala ljeto. Ja sam uvjeren da mene komarci nisu pikali zbog ovog. Ja sam bio oduševljen s ovim. Znači, ja sam bio oduševljen. Ne boj se, samo vjeruj. Dobro, sad svi znaju kao, to, oni svi znaju i to im je sve što su saznali. Da u Bibliji 365 puta piše ne boj se. I to je to i nastavljaju biti u strahu od svega. Jer nije on rekao o tome da nađeš na internetu koliko puta u Bibliji piše ne boj se, nego da prebivaš u ne boj se, samo vjeruj, dok se više ne bojiš jer vjeruješ. Pazi, sve dok sva dvojba nije iščezla, to znači nestane sva sumnja. Ovo je bila čista istina, o čisto istine kao u Svetom pismu. Uglavnom cijelom držinom puta čista istina. Jer ovo je misija čiste istine, ne znam jeste to skužili. Što sam ja dobre volje. A znate zašto? Mislim, mi pobjeđujemo sigurno. Jeste vi nekad vidjeli nekoga tko pobjeđuje da loše volje? A? Mislim, kad vidite nekog loše volje, vi znate da ne pobjeđuje. O, volimo te Isuse, ili ima oduševljenih u dvorane, ili opet moram hvala ti se propovijedat glavama kupusa. Kontemplirajte ove riječi koje ne boj se, samo vjeruj, ili bilo koju riječ Božju i Svetog pisma. Ovo su sve Isusove riječi. One stoje kad nebo i zemlja prođu. Duboko u vašim srcima, sve dok sva dvojba nije iščezla, sve dok sebe ne povjerite njemu, jer on kaže ovdje povjerenje u njega i njegovu riječ, bez straha i čekate strpljivo. Što znači čeka strpljivo? To znači dogodit će se kad god, ali se hoće dogoditi, i ne brinem dočekan jer stvar je riješena. To je hod u vjeri. To je radostan hod. I ono juče pročitano 6.3.8.9, samo dio, to isto govori o riječi Božoj, Isusove riječi iz Novog Saveza, a to je Matej 24.30. Jel ste uhvatili princip? Matej 24.35 kaže, vi bi uvijek iznova, to znači opet i opet, vi bi uvijek iznova, opet iznova, uvijek iznova trebali promišljati ovim mojim riječima. Dakle, to je što vodi do uspjeha. Jer kroz to nestane sumnja, dođe povjerenje. Kad djelujemo u skladu s riječi, oslobodimo vjeru kroz riječ, i on ima što iskoristit da može potvrditi riječ u našim životima drugih. Toliko smo, mi smo blizu, to smo već objašnjali, tome koliko i ono ruka stvoritelja od Adama, i na kraju ne dotakne cijeli život. Diviš se toj praznini. Prijatelj, trebaš doći pokida to i spojit. Na silu spojit. Ne buš ti meni cijeli život tu nešto se libio. Hvala ti Isuse. Ili ću te uhvatiti ili ugriz za prst. Jeste sa mnom, baš jako bitno. Dakle, ako ti ne misliš osloboditi vrijeme, nego biti pun smeća, možeš slobodno zaboraviti. I dalje si samo ljeni slušatelj, ništa od tebe.
Vi bi uvijek iznova trebali promišljati ovim mojim riječima i vi bi trebali uvijek željeti shvatiti njihov dublji smisao i vjera u istinu moje riječi bi u vama postala snažnija. Jeste sa mnom? Što onda kad imamo vjeru u istinitost njegove riječi? Po objavi 4, 6, 7, 9 imamo najveće blago, jer s njom možemo sve postići i kroz nju možemo sve primiti i u principu je to sve što nam treba. Jer i ta objava govori o istome. Objava čiste istine, o čistoj istini iz Mateja 7.7. Molite i primit ćete. I onda objašnjava zašto ne primamo, jer on toliko želi da primimo, da ne podnosi da ne primimo. I onda dolazi još bliže kroz objave čiste istine, pokazuje, uzima nam ruku i stiska na Mateja 7.7 i kažeš, vidi, ovo je istina. Točka. Evo, prva natuknica nam je uzela 25 minuta, još nismo prešli na sljedeću zabilješku. Ne brinite, ide druga natuknica. Što da radim kad primam stalno? Jer se ne bavi s ničim drugim, što ću? A lako je tebi, pa olakšaj sam sebi, ti isto. Što ti ne olakšaš? I ti imaš sve moguće koji će stati uz tebe. Nije on samo moj otac, on je otac Malahija 2.10, svi u nas. I po cijeli dan brbljaš te molitve, oče naš, oče naš. I ne kužiš da on je moj i tvoj otac. Ne piše Lorenzo oče. Kao što je pokrio mene, pokrit će tebe ako nije pristran. Kaže Petar, sad kužim da to nakon što se krsti u duhu, trebalo mu je dugo, da Bog nije pristran. Djela 10.34, Pavle pisao u Rimljanima 2.10, Bog, mi znamo da Bog nije pristran. Nije pristran, to znači ako je moj otac i tvoje i staće iza tebe koji za mene. Broj 2, vi morate sebe, dakle meni je lakše, zato što meni dolaze ljudi, sad ja već imam službu, ja osobno ne primam sve molitve odmah, zbog moje službe koja prije svega ne uključuje taj dio, ja se namještam na to, ali vi obično nemate za molit svaki dan, dakle vama treba praksa. Vi morate sebe uforsirati u situacije gdje ćete molit da bi se mogli uvježbati u ovome i vidjeti što imate, što znate, gdje ste kratki, gdje ste nedovoljni da bi to mogli popraviti. Ne čekat nakon ovoga sad 3 godine da se za nekoga pomoliš, nego odmah krenut. Ja sam odmah krenuo, odmah. Znači, dan kad sam spoznao, odmah sam drugi dan sazvao kućnu grupu. Zvala se je služba čudesnog iscjeljenja, bili su neki ovdje. I onda smo se mi tu krenuli moliti za čudesna očitovanja. Među ostalim, naravno, bile tu svega, ali ruke, noge rasle, okretale se noge u kuku, u zglobovima i tako. Mene su pitali, mislim da me čak Frano pitao, pitali su me, dobro, što ćeš ako ne uspiješ? Ja kažem, ćemo sutra imati sljedeću službu čudesnog iscjeljenja. Ali nismo trebali i odmah uspjela. Jeste sa mnom. Dakle, morate se uforsirati. Ako vam se ne pružaju prilike, onda ih stvorite. A vrlo vjerojatno ćete imati priliku vježbati doma ili na sebe. Dakle, vi ne smijete, ovo sam dobio da vam na glas kažem, kod Carrie Blakea i John G. Lakea, dakle, nakon poduke, je on posla božanske elektrotehničare na teren i rekao je, tu vam je adresa čovjeka koji umire. Dok ne ozdravi, ne vraćaj se. Ako umre, ne vraćaj se uopće. Jeste sa mnom? Dok kod Carrie Blakea, oni odmah idu na teren. Nađi si priliku ili ne propuštaj priliku vježbati na sebe. Dakle, donesi odluku da ćeš živjeti vjeru. Da nećeš birat prirodna rješenja, nego da ćeš sve nadvladat vjerom. Čuli ste moj odgovor doktorici Krasno, ona je već u godinama u klinici u Beogradu. Hvala vam doktorice, ja ću to riješiti vjerom. Jeste sa mnom? Hvala ti Isuse. Dakle, mi obično na svoju štetu biramo lakša dostupna ljudska rješenja i to nas ubija u srcu vjere. Što ćeš kad ti ljudska ruka bude prekratka, taj dan slijedi? A ti nisi ni najmanje prakticirao vjeru. Evo, ja hvala Isusu, mogu non stop prakticirati jer imam službu. Hvala ti Isus.
Pa meni ljudi non stop dolaze i mene molitve čekaju za koje treba molit. A ja sam donio odluku da ću ja rješavati svoje probleme kad me mene simptomi neki napadu vjerom. Ja to i radim. Dakle, ti mora, ili recimo doma, mislim, ja relativno često molim za svoju ženu, evo baš mi je rekla ovo ljeto, kaže, dobro, tu si po cijele dane, hvala ti Isuse, u toj teme, gdje su ti rezultati? Mislim, jel ti išta moliš? Ja kažem, jesam, evo, hvala tebi Isuse, molio sam za tebe. Znači, kičma te bolila zbog nošenja djeteta i stalnog ležanja, bolila te da više nisi mogla nositi, ja sam stavio prst na tebe, trenutno si ozdravila i sad te više ne boli, trenutno. Hvala tebi Isus. Onda ju jednu večer, mislim to nije samo ona, znate, molim ja i preko telefona, ali hoću reći, onda jednu večer to se s vremena na vrijeme njoj dogodi, nešto ili krivo pojede ili nemam pojma, i nju to baš stisne jako u želudac i ja sam opet, znači, samo zapojio, trenutno je nestalo. Onda sam imao priliku vježba sa komarcima i sa mravcima, hvala te Isuse. Ona je birala, zato što je tu više u stresu od mene, ona je birala naravno i sprejala je te mravce i stavljala je tabletice za komarce. Ja nisam. Mislim, ja sam živio u drugoj sobi. U istoj kući, u drugoj sobi, zato što se trebam naspavati jer je beba mala, stalno skače, non stop se budi, ne bi mogao ništa raditi. Ja nisam, ja, i ti su mravci nestali, ja kad bi ona rekla u prirodnome nešto, ja sam rekao, ne, mravaca nema, ja ne znam što je s tvojim očima. Ja sam zapovjedio, i ona se čudila, nisu dva dana su tu letili po kući, ona ih je lovila sa sprejevima, i na kraju nema mrava, nestali, nije zbog spreja, i ona je sprejala posljedice. A kad više nisu došli, nisu one zbog spreja ne došli, nego zato što nisu došli. I ja nisam ni jednu, znači ni jednu ploču, onu tableticu stavio za komarce. Nisu svi komarci išli, ja sam se morao poslužiti i svojom snagom i neki je hvala ti Isuse dobio po repu, ali sam držao, moraš se boriti. Jeste sa mnom? Ja sam sigurno, evo to je od prošlog ljeta. Ja sam primijetio da je dosta zahtjevno, zato što primjerice meni u preponama, na preponama počneš osjećat kao iritaciju. I sad misliš ono znoja, klasika, znaš ono, nešto znoja. I dobro je ono kao ljeto je, znojiš se i to, i onda ništa, znaš ono, redovito se ti kupaš i tuširaš i u moru i ovako. I kužim ja da to je se produžilo i nakon ljeta. To je kao neko crvenilo, iritacija, znači tu dole u preponama. I ovi, računaš ono, mislim, to je jednostavna iritacija, što se ja moli za to, staviš malo gospinog ulja ili nešto tako i okej, ništa, dođe drugo ljeto, to je još gore. Ja se mislim, pa ovo je neki problem. Ili ovo neki dermatitis, ili su ovo neke gljivice, ili ovo neka psorijaza, ili ovo neko smeće, sigurno nije hvala ti Isuse, nešto od Isusa. I sad, pazi, sad to tebe smeta. I sad ti, pogotovo ja puno sjedim, još ljeti, znaš, imaš laptop i to, i sad tu ti si svjestan toga. I naravno da ti možeš ići kod dermatologa i neku krema, ali ono nećeš. Znači, ono jednostavno, ja sam toliko isproklinjao to, i ja sam toliko to izvrijeđao, to je nestalo. I to je nestalo. Ali sam se ja ovo ljeto bar mjesec dana morao svaki dan s time nositi, ali bit ovoga je da ja nisam odabrao prirodno rješenje. Dakle, ti se tu vježbaš za velike stvari. Jeste sa mnom. I onda smo imali veliku stvar kad smo izašli iz pauze, jedan dan je stelu pokosta, to je najgore što je se dogodilo otkad je sa mnom u misiji. Najgore. Prvo je bila kao neka slabost, misla je možda, znaš, ono opet nespavanje i stalno dojiš bebu i gubitak željeza i puno tih stvari. To je problem što ne znaš odmah što je. I onda je tu večer, dakle to je bilo slabost, pa onda večer na večer, njoj nije bilo dobro. I onda smo mislili da je to zato što je pojela, jeli smo tunu i onu tunu na salatu, nešto tako je bilo. Pa možda to bilo kao nešto loše. To je baš zanimljivo, dok ti nisi svjestan da je to od protivnika. To je baš jedna unutarnja pozicija. I ništa, okej, mi se pomolili, išli leći, računamo koje je ovo drugo, to će proći. Ona mene probudila negdje u 4 ujutru. Znači, ono, gotova. Temperatura, proljev, povraća, znači ono, mrtva.
Mislim, vama je jasno sad da li je rotavirus ili korona, koga briga, ali od vraga. I onda sam ja skužio da je vraga. I sad vi znate da ja u četiri to nisam duhovan, to vam je jasno. I to s bebom u ruci koja ti naravno pjeva u spavanku na način da ti urliče na uho. Ova tamo u WC-u, znači, a sutra zadnje bogoslužje počinje seminar evanđelje za žene. Meni puna glava toga i sad se treba meni prebaciti na ovu stranu. Ja nisam odmah na ovom strani, znate, ja se moram prebacivati na tu stranu, a u ovome sam prirodno. Ništa, volimo te Isuse, ja se tu pomolim i ona se dobro da prostiš ono... Iskaka i računali smo, to je to. Zaspim ja ovaj put s njima i probudim se njoj još gore. I onda sam ja, hvala ti Isuse, to je baš zanimljivo i sad, ti njoj nije dobro. I to žešće, znači nesposobna za išta, sad tu dolazi psihologija, znaš, hoće li beba moć, hoće li ovo, hoće li ono, hoće li ovo, pa onda dolazi bogoslužje, pa onda dolazi seminar i to ujutro i na večer, znači to je već sad problem, pa onda znaš onda, to je sad cijela stvar, znaš, prvo sam ja riješio ovako da ja ništa od toga neću propustiti. Jer kad bi mene vrag, kaže Kerry Black, spriječio preko člana obitelji da ja nastavim služiti u vinogradu, propovedati evanđelje, kad god bi ja trebao propovedati evanđelje, on bi udario na nekoga iz moje rodbine. Znači ja sam odmah, to je riješeno bilo, znači ja idem. Broj jedan. Broj dva, sam svezao đavla nad njom, jer ona je bila svladana. To ću kasnije objašnjavati. Jer je ona bila kriva zato što je bila van reda cijelo ljeto. I ona je znala da je to zaradila jer da je pogodila zato što nije imala zaštitu. I onda je trebalo taj dio riješiti jer je kriva. I ja sam onda morao nastupiti s ovim, to s tim. Ja sam bio spreman na to. On će te iz cijela bila kriva ili ne, onda se pokaj, vrati se u red. Svezao đavla, slomio njegovu moć. U tom stavu ja zapovjedio tome, sad sam već zapovjedao virusu korone, volimo te Isuse. I ja sam prokleo, otjerao, zapovjedio zdravlje. Znači njoj je trenutno bilo bolje. Trenutna pobjeda. I onda se samo oporavila do kraja večeri. Onda je došla njezina mama, moja punica. Hoćeš ti nju samo ostaviti? Hoću, jer je zdrava. Jel me razumijete? I ja sam išao na propovjed, dao svjedočanstvo tamo pred svima, jer se treba svjedočanstvo dat. I ona se sutra probudila ko nova. Jeste razumjeli? Dakle, mi uvijek imamo priliku. Mislim, svjedočanstvo je puno bolje kad bi vam detalje pričao, ali neću vam je ukratko samo. Ja sam to riješio unaprijed. Nećeš me zaustaviti. Znači, ja sam najviše njoj pomogao što sam njemu vjerovao, jer nisam jako iscijeljen. I ja sam išao služiti, radi za njega. Ovdje smo prisvojili pobjedu. S time da njoj, znači ona je trenutno primila. I njoj se trenutno stanje promijenilo. I vratila snaga, boja. I znači okrenula se i onda se samo oporavila prema Marku 16:18, što smo jučer naučavali. I ja sam rekao, to je to i ni koraka nazad. Znači tako je i tako će biti. I ja idem. I ko nova. Znači na to sad svjedoči svima. Znači ne ono mrvicu, ni mrvicu simptoma. Dakle, vi morate donijeti odluku da nećete propuštati prilike. Vi se morate vježbati u vjeri non stop, na sebi, oko sebe. I ako treba naći di god, hvala ti Isuse, da se izvježbati. Mora vam biti bitno. Dobro, evo sad sam vam rekao što sam vam imao za reći. Ovo su bile natuknice. Isuse, tebi na slavu, hvalu i čast. Ja podižem ovo svjetlo tvojeg evanđelja visoko na svijećnjak, da evo svijetli svima ovdje u crkvama koji su mraku i u svijetu koji propadaju, tebi na slavu. Po Mateju 5 stihovi 14-16, i neka djela, silna djela na koja smo pozvani, ozdravljenja, znamenja i čudesa, tebi na slavu, i riječ odvažna, po djelima 4 stihovi 29 i 30, prate one koji uistinu služe ove posljednje dane, koji su jaki u ljubavi vjeri, koji imaju ljubavi prema potrebitima, jer njih jedino možeš iskoristiti. Po objavi 7.032 7.042, zahvaljujem ti, tako jest, a bit će još i bolje, tebi na slavu, amen. O, volimo te Isuse. Dakle, prošli smo zabilješku broj 1, zabilješku broj 2, zabilješku broj 3, zabilješku broj 6.
Zabilješka broj 6 je nova dioptrija i rečenica iz objave 6.3.8.9, znate, hvala ti Isuse, vama moja riječ mora biti dovoljna. Ja stojim uz moju riječ. Dobro, idemo na stavku broj 4 i na stavku broj 5. Ovo su zabilješke, ja sam rekao da ću raditi po zabilješkama, pa ću biti dosljedan, za sad nam ide super. Dakle, sjećate se dinamike moje potrage i onog što ja smatram nalaženjem. To što sam tražio kod John G. Lake-a, dakle, jako važno da pratiš unutarnji proces, ja sam našao kroz izvjesnog Carya Blake-a. Ja sam uvijek svjestan da poruka u rucima poštara ljudskoga može doživjeti i doživljava neke izmjene i tu ja postajem oprezan. Ja tražim to i mene zanima ekstrahirat iz službe onoga koji je dobio sve materijale u netaknutom obliku. Ekstrahirat ono što je John G. Lake-a dovelo do toga da ima toliki učinak, a to je iscijeli sve. Ovo se veže na ono u Splitu, budete imitatori, mislim da je 5, jel tako? Hvala ti Isuse, on ih iscijeli sve. Ako nije 5, onda je 4, hvala ti Isuse, ali tu smo negdje. Jeste sa mnom. Dobro, evo, ja imam prijepis. Što volim modernu tehnologiju? Sam misliš sad ti to moraš prepisati. Ako ima program, fino skineti što treba, te do te minutice i to je to. Dakle, to je što sam našao. Prelazimo dalje. Dakle, već smo zaključili, on govori da mu je zbog toga sve što je učio ranije od drugih, jer je učio od drugih, zbog čega je došao do 15 do 25% uspjeha, što je prekrižio jer se kosilo s ovim, i to nam je tema. Što ovo čini onome? Ja ću vam dati svoja svjedočanstva. Jer ovo je bolje od svega do sadašnjeg. Ja svjedočim sad nakon 2 godine. Jer uz neprestano slušanje, promišljanje, proučavanje Svetog pisma i objava, ovo je bolje. I to bolje sam tražio. Ja znam da sam našao. I sve jest bolje i bit će još bolje do konačnog cilja, a to je on ih sve iscijeli. Jer škola učitelja, hvala ti Isuse, ne može primiti slavu na nijedan drugi način. To objava 4.6.4.7 i vi će činiti veće stvari, obećanje koje smo obrađivali u prošloj misijskoj ophodnji. Dobro, sad njega pita Sid Roth. Samo da vam jedan dio isto tako njegovih riječi, hvala ti Isuse, gdje on govori o tome, da vam samo dam ovako. Kaže, ovo što vam dajem, pazi, kaže Carya Blake, na jednom mjestu u ovome, pazi, ovo što vam dajem, ovo što izljevam na vas, pazi, je tajna koju je doktor Lake znao, a njemu je dozvolila da ima 100.000 potvrđenih iscjeljenja u 5 godina. S time da su oni ograničeni na 100.000 u 5 godina, kasnije još 100 u Portlandu i tako, ali oni zanemaruju što je bilo u Africi. On je pomeo Afriku s time. Ovo je jako važno za razumjeti. Ok, dakle, ovo što vam izljevam, ne sad kako u zadnje vrijeme, ima sve više njega i nekih drugih, to mi se ne sviđa. Ja taj dio, znate, ne gubim ja fokus. Ja točno znam što sam tražio, od koga i kako sam primio. Jako je važno pratiti unutarnji proces. I zašto sam ja dobio potvrdu. I tadašnji Carya Blake, mladac, s kojim stanjem svijesti je razgovarao sa Sid Rothom i s kojeg stanja svijesti je govorio i molio. Jeste sa mnom. Iz ovog. E to ga je dovelo do 100%. Kako on tvrdi, kod ljudi koji su mogli pratiti. Dakle, nakon molitve, što su im se javili. Dakle, to što izlijevam na vas, ovo govori na DHT-u, hvala ti Isuse, mislim 2012. Što vam dajem, to su tajne koje su dozvolile doktor Lake-u da ima 100.000 iscijeljenja u 5 godina. Pazi, slušaj sad ovo. That's what did it. Znaš, i to je za mene dovoljno. Jeste sa mnom?
sigurno nije njegovo vjerovanje u posljednjim vremenima, jer on ne vjeruje da su posljednji dani sad. Njegovi komentari na uznešenje su slični kao uznešenje Enoha po vjeri u Hebrejima 11.5. Dakle, to je cijeli doktrinalni paket protestanata koji nije u skladu sa čistom istinom. Ali unatoč tome ovo radi. Radi zbog ljubavi i poslušnosti i vjere. Jeste sa mnom? Ok, dakle, to zbog toga radi. E sad idemo vidjeti što je to. Jer to što sam tražio i našao mora nadići. I ja moram znati da je nadišlo ono što sam dotad imao, a nije radilo dovoljno dobro. I nadišlo je, i to nam je sljedeća tema. Jeste sa mnom? Ja ću vam dati njegovo, svoje ranije, i onda stihove iz pisma koji su unaprijedile ili zamijenile ono moje ranije. Upgrade. Volimo te Isuse i hvala ti Isuse. Pa kaže Sidrod, dobro, ali reci ti meni koje su neke od tih tajni. Dakle, ovo je podudarno s onih 15 tajni John G. Lake-a o božanskom iscijeljenju što smo radili u Splitu, jel tako? Ali ja sam danas primao, gdje je problem? Kad ti imaš samo te stavke, ti nemaš toliku navigaciju među njima, jer ti imaš svoje neke ideje, ali kad je iza toga sve što je ikad John G. Lake napisao, neko pročitao, a on je pisao iz toga, taj koji je to pročitao, on ima bolji uvid u to kako je John G. Lake to prakticirao. I iza toga imamo čovjeka koji to isto prakticira već 42 godine. E to ja moram ekstrahirat. Reci mi neke od tih tajni, ja želim znat. Kari, dvije glavne. Prva je, vi morate odlučit. To je to. Dakle, ni koraka dalje. Riješena stvar. Dakle, to je ono što John G. Lake kaže, morate dozlogrditi. Znači, dosta mi te. I onda daje primjer, to je kao sa grijehom u životu. Ja više ne želim ovaj život u grijehu. Znači, dosta je. Dosta mi ga je. To je krivo. Ja želim novi život. I onda ideš Kristu i primiš novi život. Dakle, vi morate odlučiti, o tome ćemo govoriti u nastavku, zato što se u ovom otkrovenju, kao i u našim objavama, iako nije vidljivo oku na prvu, a mene kopkalo kroz godine, pored vjere, izrazito ističe slobodna ili slobodna odluka, ili ti ga odluka, čvrsta odluka volje. Dakle, volja dobiva važnu ulogu. I glavno otkrovenje koje sam ja primio u pauzi se tiče toga. Volimo te Isuse, to ćete svjedočanstvo dobiti. Uz njega je vezano i čudesno iseljenje na licu mjesta, u procesu. Dakle, prvo je, vi morate odlučiti, to je to. Baš kao u slučaju grijeha, kad dođete Kristu, vi ste rekli, ja sam umoran od grijeha, ja ga ne želim u svom životu. Došli ste Kristu i odustali od grijeha. Ista stvar je i sa bolešću i boleštinama. Sickness and disease. Kad odlučite da je to neprijatelj, to je isto, dakle, to je što imamo i tajne John G. Lake-a o božanskom iseljenju, to je to. Samo ovo je uz sve što je ikad napisao. Ne dirnuto od ljudske ruke, unedited. Jer on kroz vrijeme kaže da su ljude, jer im teološki nije odgovaralo, kao Gordon Lindsay, čuveni, mislim da on čak predsjednik svih protestantskih crkava trenutno, ili tako nešto, u tom nečemu. On je poznat, već sigurno star, pokrenuo je Voice of Healing, kasnije bio menadžer William Brennan, jako plodan pisac i tako, iz te generacije. I on je to edited. A kaže da su sve one dijelove zbog kojih to radi izvadili. Jeste sa mnom?
Ok. A on djeluje po tome. Sad trebaš u njegovom djelovanju, ne toliko govoru, jer on upliče elemente nauka, jer naravno to što vjeruje upliče, izvuć to zbog čega radi. To je ono što on kaže, John G. Lake, moraš dakle prepoznat, to je stavka broj 2, bolest i bolešnjom kao neprijatelja i morate dozlogrde, dakle morate prekipiti, dakle ti moraš odlučiti. Većina ljudi nisu odlučili. Oni se igraju s time. Nemaju stav, taj stav je bitan, ljudi ga nemaju. Taj jedan čvrst stav, to krasi Carrie Black, velike sluge, recimo Smitha Wigglesworth, Kenneth Hagin, on kaže, ja kad bi, znači, amenovao, ja bi ugriza, meni bi se vilica ukočila ko pitbullu. Dakle, to nema mogućnosti puštanja. Znači, to je blokiralo. Treba pilica sa Brennerom. Dakle, pazi, kad ste vi odlučili da je to neprijatelj i da vam je toga dosta, ne date više da vas gazi, hvala ti Isuse, i da više to nećete trpit, slušaj, ovo je sad jako bitno. E, onda ga započnete napadat. To je ono što kaže, tretira sve bolesti kao isto, kao osobu, hvala ti Isuse, i razi, budi 11, budi agresivan. Slušaj sad ovo. I morate ga počet napadat. I postajete vrlo agresivne. I agresivna priroda, dakle napadačka priroda, je glavna stvar. To je glavni sastojak. To većina nemaju. To je glavni sastojak. Ne na način da vi ono poludite na prirodan način ili puknete. Znaš, da uđete u neko ludilo. Ne, kaže, pazi. Nego to dolazi ili proizlazi iz jednostavnog povjerenja što je uzdanje i vjera. Jer vi znate da će Bog učiniti ono što je rekao. To bi bila dioptrija. Vi ga jednostavno držite za riječ i onda napadate neprijatelja gdje god ga nađete. O tome ćemo naravno govoriti ovdje. O, volimo te Isuse i hvala ti Isuse. Točka. E sad, ovo je jako važno. Ovdje ću ja dati svoje svjedočanstvo svog unutarnjeg procesa promjena. Ovo je jako bitno i onda u odnosu na čistu istinu. Vraćamo se DHT 2012. zabilješke. Pazi. Prva stvar, ovo je baš jako bitno. Prva stvar, jer ovo, kako bih rekao, to ne izgleda kao velika promjena, ali jako velika promjena. Ja ću vam to i objasniti. Dakle, ovo je jako velika promjena. Dakle, ovo je za mene jako veliki upgrade bio. Ja ću vam nastojati pokazati što jasnije o čemu se radi. Kaže, prvu stvar koju sam promijenio je bio način kako sam molio. Namjesto da sam govorio Bogu, to sve piše u tajnama, ali u tajnama je šturo, jedna crtica. A iza ovoga je 42 godine prakse i sve što je ikad John G. Lake napisao, ne edited. Dakle, to je ono između redova, one finece. Pazi. Prva stvar je da sam promijenio način na koji sam molio. I umjesto da sam govorio Bogu o iscijeljenju, to znači molio ga da iscijeli, kao što mi radimo obično. Što je biblijski, ali ovo je bolje. Dakle, to nije loše, ali ovo je daleko bolje. A po putu ću vam objasniti zašto. Jer tamo ne možeš biti agresivan prema neprijatelju koji se protivi. Ovo je bolje. Pazi. Ja više nisam govorio Bogu i Ocu u svezi iscijeljenja, to jest nisam mu molio da iscijeli. Nisam mu se molio. Nikad više. Nego sam počeo zapovijedat bolestima i bolešćinama što da čine. To je prema Mateju 8.9. Logično, stotnikov sluga bolestan, Isus kaže, doći ću, izliječit ću ga, Matej 8, stihov 5-13. On kaže, ne, gospodaru, nisam dostan da dođeš pod moj krov, uđeš pod moj krov, nego samo reci riječ i ozdravit će sluga moj, jer i ja sam čovjek pod vlašću, imam vojnike pod sobom.
jer ja sam čovjek pod vlašću i imam vojnike pod sobom. Jednome kažem ide i on ode, drugome dođi i on dođe, trećemu učini i on učini. I Isus se zadivi i reče svojim učenicima i onda im reče: vide, u cijelom Izraelu ja nisam vidio ovakve vjere. Volimo te Isuse, dobro, to je sad manje bitno. Dakle, mi ne, kad vam kažem ključ, sve ćete shvatiti, ta ključ slijedi. Slijedi ključ. Dakle, veličanstven ključ. Ja sam, dakle, hvala ti Isuse, prestao molit Oca da iscijeli. To je John G. Lake, zbog toga mu radi 100%. I, pazi, hvala ti Isuse, govoriti njemu o bolesti. Ja sam počeo zapovijedat bolesti i bolešteni što da učine. Nigdje u Bibliji nema mjesta, u Novom Savezu posebice, gdje se ikad govori vjernicima da razgovaraju sa Bogom u svezi isciljenja. I onda daje sliku: vi bi trebali bit sukladno Božjem planu jedan miks između vojnika i policajca u duhovnom području. Sad ide ključ, ovo je za mene ključ, ovo je baš onako bitno. Mind set. Najveći problem crkve i dalje, Carrie Blake, zabilješke ili izbaci jednoga koji je bio prisutan, ovo je baš dobro zato što je on izvadio najbolje, pomaže, 2012. DHT. Slušaj, najveći problem crkve jest da 99,9 kršćana djeluju u starozavjetnom mindsetu. Starozavjetnom. Vide sebe na starozavjetni način, kao da su starozavjetni sluge i starozavjetni obožavatelji Boga. A pazi, što je nasuprot novozavjetnom mindsetu. Bog, ovo vam je ključ, ja ću se nakon ovog ustati jer jedva sjedim. Bog, pazi, Bog nije sijao sinove da bi požnjao sluge. On je posijao sina, pardon, Bog nije posijao sina, to znači Isusa, da bi požnjao sluge. On je posijao sina da bi požnjao sinove. Naš problem je da mi imamo mentalitet sluge. I vi želite biti sluga, što znači vi očekujete da vam se kaže što da činite i kako to da činite. To nije sin nego sluga. Jeste sa mnom? Dok sin, sad ja dodajem, ne traži oca, ne moli ga i ne pita, on je jedno s ocem, on zna što mu je začinit i čini namjesto oca kao otac. Ja vama moram reći da ovo mene unaprijedilo. I sad ću se dignuti. Nije nužno da ću ostati stajati, ali ja se hoću sad dignuti. Jer ja sam sretan zbog ovoga. Jer ja sam sretan zbog. I Isus se zadivi. I Isus se zadivi. I Isus se zadivi. I reče ovako velike vjere: ja nisam našao ne u cijelom Izraelu. O, volimo te Isuse. Nije li tako? Točno na taj način mi razmišljamo. I kad na taj način, sad pričamo o sebi, unutarnjoj promjeni, u odnosu na do sadašnji, ajmo reći, Windows sistem, kad si u tom mindsetu, ti ne možeš biti agresivan. Ne možeš. Ti u stvari ne možeš imati ni pravu inicijativu. Ti stojiš u vjeri. Ovdje ne stojiš u vjeri, ovdje napadaš u autoritetu. O tome seminar koji slijedi.
Marko 1.27, i to mi stalno, onako me stalno me udara taj stih, stalno. Dakle, ja jednostavno ne mogu čitati evanđelje po Marku, nikako. Ja jednostavno stalno dođem, znači ne mogu ga čitati ni do Marka 11.27, iako skoro znam na pamet taj dio, i onda ne mogu čitati nakon toga. Kojeg li novog, kad je on izagnao zloduha iz čovjeka, kojeg li novog i snažnog nauka? Sa vlašću zapovjeda, točka. Sad on je tu zapovjede zlom duhu, zlim duhovima, i oni ga slušaju ili izlaze. Ali čemu god, to je mentalitet sina. Mi smo kao Isus, a ne molimo Isusa da nešto učini. Ja sam se dugo razmišljao, prošlog ljeta kad sam meditirao, to ste čuli, da li su učenici, kad im Isus dao poslanje i suosjećanja, gledaoći veliku gomilu mnoštvo koji su bili izgubljeni nakon što je putovao kroz Galileju, sva sela i gradove, propovijedao u njihovim sinagogama, Matej 9.35-38, vidio je mnoštvo izgubljene satrvenika, ovce bez pastira, sažali se nad njima, pozove učenike, kaže, žetva je velika, radnika je malo, molite gospodara žetve da pošalje radnike u svoju žetvu, onda pozove 12 učenika, prelaz na 10. pogled, ista misa, pa ih onda imenuje i onda im da vlast nad zlim duhovima i da iscijeljuju, Matej 10.1, da iscijeljuju svaku bolest i svaku nemoć u narodu, nije Matej 10.1 i 2, i da iscijeljuju svaku bolest i svaku nemoć u narodu, i pošalje ih, da im daljnje upute, kaže, kako idete, nije li tako, propovijedajte, kako idete, propovijedajte, Matej 10 stihovi 7 i 8, i onda njima kaže, bolest ne iscijeljujte, gubave čistite, mrtve uskrisujte, zloduhe izgonite, besplatno ste primili, besplatno dajte. Što smo besplatno primili? Jer to se obično komentira u zvezi nečega, znaš, kao, evo, besplatno si primio knjižicu. Može, ali ne govori o tome. Što su primili besplatno, ili njegovom zaslugom, ili ne zbog njihovog rada kao plaću, jer ona ne bilo besplatno. Primili su što on ima, njegovu vlast, njegovu moć da čine što on čini. I ja sam se ovako razmišljao, dobro, jesu li oni Isusa mogli čuti? Oni su išli, a Isus je bio radio svoje, on je isto radio, žetva je velika, znači ne mogu sam, idete, pa onda 12, pa 70, nije li tako? Luka 9. poglavlje, pa i 10. poglavlje, 70 ili 72, kako koji prijevod. Da li su oni njega mogli nazvati kad su sreli bolesnoga? Dobro, Isuse, a što ćemo s ovim? Ili s gubavim. Dobro, našli smo mnogo gubavog, ali ne čini mi se da živi ispravno. Ne, on im je rekao. I to je to. Jeste sa mnom. Dakle, oni su imali sve što on ima, i čine što on činio, i nastupe u namjesto njega kao on. To mijenja perspektivu. Nije li tako? Tako je sasvim izvjesno. Dakle, to je baš velika promjena. Jer tog nemam objavom. Objave zahvaćaju drugo područje. Hvala tebi Isuse, volimo te. Nemojte me krivo shvatiti, kad mi vjerujemo 100% i kad se pomolim Ocu, što ja znam i svoje službe to radi, ali ovo je bolje, ovo je bolje. Dobro, volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Nastavljamo, vraćamo se sad na onog seed rota, pa ćemo ponovo dječiti, jer sam tu zabilježio neke stvari koje su isto tako upgrade, pa ćemo prekinuti, nastaviti sutra kad vrijeme istekne. Jeste sa mnom? Dakle, promijenio je način. Dakle, morati dozlog. Dakle, to je to. Znači, ja sam moram najprije riješiti kroz vrijeme, kroz godine. Dobro, kad ja vidim tu bolest, dobro, je li to neprijatelj? Znači, ja sam tu mora riješiti. Ja sam riješio što se mene tiče. Ja sam riješio što se mene tiče. Hoćeš li ti to pustiti ili nećeš? Ako ništa drugo u svom slučaju, u svojoj obitelji. Znači, moraš to riješiti. Jer ja vidim da neki od vas nisu riješili. To je očito. To se vidi po njihovom govoru, po stavu. To ćete čuti kad bude svjedočanstvo ovo, kad sam primio najveću objavu ovog ljeta, i u vezi važne stvari, a to je međuodnos između volje i vjere, to sam spomenuo u mailu, i s našom osobom, koja je prijela trenutno isciljenje, jako zanimljivo, sa totalno krivim mindsetom.
Druga glavna točka, dakle, onda kaže, kad si vidio neprijatelj, onda ga napadaš. To je upgrade. Napadaš ga u autoritetu, kao vojnik ili policajac. To je skroz drugi mindset. I evo sad, nakon dvije godine promišljanja, osluškivanja, prakticiranja, čitanja Svetog pisma, objava i drugih velikih sloga, ja sam nekako sklon javno reći da je ovo bolje. Jer promatram sebe i što se događa u odnosu na problem. Jer se na terenu susrećeš sa izvjesnim praktičnim problemima. Dobro. I dalje smo onome što sam našao, a on govori o onome što je primio John G. Lake-a kroz ono što je priručnik za božanske elektrotehničare. Druga glavna stvar bi bila činjenica, o ovome ćemo posebice govoriti kad budemo ponovo govorili o tome što vjera jest, kroz koju prisvajamo blagoslove ili postižemo pobjedu. Jer mi u stvari moramo naučiti vjerovati. To je to. Njemu radi zbog toga. Sam je rekao, i to je očito kad se čitaju izjave iz Svetog pisma. Dakle, radi zbog vjere. I objave to jasno govori. Dakle, mi moramo točno znati što znači vjerovat u toj situaciji. I to je naravno i svrha i cilj seminara. I naravno to nam je i naslov seminara. I glavni motiv za seminar. Druga glavna točka ili stvar bi bila činjenica da mi ne dozvoljavamo neuspjeh. Ili, drugim riječima, mi ne odstupamo. Mi ne molimo jednom i onda kažemo dobro, ako nisu primili, njihova pogreška. To je velika kočnica za mene kroz cijelu službu. I moja objava u jednoj magli, jer sam ja to vidio, ako se sjećate, me dovela do potrage. I kad sam ovo primio, ovo je za mene bilo ono, znači major, ono, znaš, ono znači ono žešća objava. I naravno, kad sam ja ušao u pismo, vidio sam da je to istinito. Ali nije mi ni moralo puno tu se objašnjavati, zato što sam vidio kod ljudi koji su teško opsjednuti da im nema tko pomoći. Sigurno si sami ne mogu. Ne mogu raditi na njihovoj vjeri. Ja sam to već imao u srcu. Ovo me samo izbilo skroz van u novu sferu. Ovo ćemo naravno posebice zahvati, iako se to spaja, znaš, spaja se. Znači, vidiš neprijatelja koji je bezakonik, koji uništava, i ti imaš vlast i moć ga spriječiti i obavezu, i napadaš ga direktno, i ne dozvoljavaš neuspjeh, i ne odustaneš dok on ne odustane, i to je vjera koja prisvaja. Zato je on imao takav uspjeh. E sad, tu je naravno lakše tvrdoglavima, ratnicima, žešćima, borcima, lakše je spontano, ali vi ćete drugi mora naučiti. Sve možeš primiti, naučiti od Isusa, da će ti ako traži. Druga glavna točka bi bila činjenica da mi ne dozvoljavamo neuspjeh. Ovo ćemo objasniti kroz vrijeme. Drugim riječima, mi ne odstupamo. Njegova čuvena rečenica je: ja neću prekinuti, ja neću odustati, I won't quit. I to je zašto ne mogu biti poražen. I won't quit, and that's why I cannot be defeated. Učit ćemo što znači odustati, a što ne odustati.
Druga glavna točka bi bila činjenica da mi ne dozvoljavamo neuspjeh. Drugim riječima, mi ne odstupamo. We don't back off. Mi ne molimo jednom i onda kažemo ok, ako niste primile ili ako niste dobile, primili ili dobile, vaša greška, jer toga nema u Bibliji. Ako netko nije iscijeljen, osoba koja je polagala ruke ili koja poslužuje, podbacila je osoba, greška je osobe koja polaže ruke ili koja ima službu. Jer sjećate se juče, on je obećanje dao onima koji vjeruju, ne bolesnima. Njihova je pogreška. I jedini puta kad je Isus ikad ikoga okrivio, bili su to njegovi učenici što nisu bili sposobni iscijeliti bolesnog dječaka. Matej 17, 14, 17 stih ih direktno prekole, 14 do 20 stih. O pokvareni, o nevjerni naraštaj. I to je pozicija koju mi zauzimamo. I onda spominje slučaj žene koju je vidio na cesti, koja je bila sva iskrivljena, noge invalidne, i onda je molio za nju. I onda kaže, uzeo sam je za stopala, ali jedan dio samo da glasi. Mi ne molimo za bolesne. To je glavna razlika. Mi zapovjedamo iscijeljenje i nećemo dopustiti da ishod bude ikakav drugačiji. I ako bi morao ostati ovdje 3 sata, dakle držati je za noge i moliti, ja bi ostao. Ali ona se iscijela za 3 minute. Ali ovo je jako važno. E, iza tog stava i ustrajnosti i vjere postoji volja. I o njoj ćemo govoriti. Jeste sa mnom? Zbog ovog radi nedoktrinalnih vjerovanja. Jer on zna, a i mi bi mogli znat, da imamo vlast. Matej 10.1, hvala ti Isuse. 2 i Luka 9.1, nije li tako? Dao im je vlast nad svim zlim duhovima i da iscijeljuju svaku bolest i nemoć u narodu. Znači, imaju vlast i imaju moć, ali je moraju primijeniti i moraju je koristiti. O, volimo te Isuse. Mi ćemo to spominjati, ali samo da vam kažem jednu zanimljivu situaciju. Kad je njegovo treće dijete, a druga kćer, pala sa drugog kata i umrla, dok je on studirao u kući, pala je na glavu i umrla. I on je već bio donio odluku da su mu doktori zeznuli da mu je jedno dijete umrlo. Nisu ga mogli vidjeti kad je umrlo ili već što god je bilo. Uglavnom, tu je donio odluku da više neće odniti to dijete doktorima. I on je nije odnio u bolnicu, to je nekako spontana reakcija. Ona je bila mrtva. Nego je on nju uzeo u ruke i onda je molio. I to na način da je u nju izgovarao Psalam 118, 17 stih. Nećeš umrijeti, nego živjeti u ime Isusa Krista. Da li je to uzeo od David Hogana, možda jest. Da li je to uzeo od Norvel Hayes-a, možda jest. Jer ih je svih on preslušao i prethodili su mu i on je sve preslušao. Uglavnom, to su oni prije njega koristili. Nebitno, bitno je da uzeo jedan stih. Ovo je jako važno. I on je nju najprije nosio i nećeš umrijeti, nego živjet i u ime Isusa Krista. I milijun glasova i slika, znaš, ono kao, evo sad si izgubio još jedno, sad si izgubio još jedno. Znači, točno, cijeli sprovod prvog djeteta, prva kćer mu umrla bolest. I to, i on je morao početi vikati da nadjača glas, sa tone u glave. I onda on na kraju vika, onda mu je žena došla, sin mu je došao i one su paničale. On ih je zaustavio, prekinuo, rekao, ako nećete vjerovati, ono, umuknete, bježite odavde. Oni su se umirili. Više valjda nije mogao nositi, naslonio je na zid, mrtvu u njoj glava. Kaže, kad je čovjek mrtav, njemu glava padne do tu. Kad je samo nesvjestan, njemu glava padne ovako. Njemu glava do tu pala.
Znači polomljena svana na glavu pala, ovako je, ovako je bila na betonu, sa drugog kad. I uglavnom on je njoj govorio i on nije stao. I nakon 45 minuta ona se vratila u tijelo. Doktori su potvrdili da 45 minuta bila klinički mrtva. To nije bitno. Njega su pitali što da se nije vratila. Dakle, pitali su ga nakon, ajmo reći, 30 godina. On kaže, ja bi dan danas stajao tamo. I govorio isto. Jeste sa mnom? E, zato radi. To je stav srca. To je baš žešći upgrade. Dobro, hvala tebi Isuse. Idemo na neke dijelove zabilješke koje sam ja izdvojio, koje su napravile major upgrade kod mene, pa ćemo vidjeti dokle će nas to dovesti. Kaže on dalje, ja sam započeo hvala ti Isuse. Započeo sam mijenjati način na koji sam molio. Počeo sam zapovijedati umjesto tražit. I smjesta je postotak našeg uspjeha strelovito išao prema gore. Glavne promjene koje sam napravio nakon što sam promijenio način kako smo molili, hvala ti Isuse, je bilo da sam prestao gledat u vjeru drugih ljudi. Dakle, to je toliko bitno. To znači da vjera druge osobe ne ulazi u jednadžbu. On je komentirao Kenneth Hagina, iako ne kaže da je Kenneth Hagin, ali znam da je Kenneth Hagin, jer znam Kenneth Hagina i znam da je učio kod Kenneth Hagina i znam na koje se riječi obraća i na koji dio Kenneth Haginovog djelovanja. I on je rekao ovako, ja bi se složio. Dakle, ako ti imaš silno pomazanje, imaš silnu vjeru i ti poslužeš, i u sve to skupa još bolesni mora imati vjeru, inače neće primjeti. Što će ti silno pomazanje, silna vjera? Kaže, ja sam dokazao u svom životu da mogu vjerovati za druge. To je toliko olakšanje. Zašto? Ja ću vam sad reći moje svjedočanstvo. Kad se ti oslanjaš kroz molitvu za iscjeljenje ili oslobođenje na osobu koja je potrebita u bilo kojem postotku, a ta osoba je potrebita i slabiji vjernik od tebe, ti u tolikoj mjeri slabiš svoju vjeru jer očekuješ nešto drugo. Broj 1. Broj 2 su stihovi iz pisma, iz situacije u kojima druga osoba nije morala vjerovati. Recimo, Djela apostolska, 3. poglavlje, čovjek ne da nije vjerovao, nije ni očekivao da će se za njega moliti, niti je znao da je bio iscijeljen. A Petar i Ivan su rekli, ono što imamo ti dajem u ime Isusa, ustane. I on ga je podigao. Dakle, niti je tražio, niti je znao da je iscijeljen, niti se ponašao da je iscijeljen. A to što oni imaju, imamo i mi. To bi već bilo dovoljno. Luka 13. poglavlje, 11. do 16. stih, žena koja je bila pogrbljena u sinagogi. Isus je naučavao i vidio je ženu. Ona ga nije tražila, nije očekivala. On ju je zvao, rekao joj je, ženo, slobodna se od svoje bolesti. Položio ruke, otjera duha bolesti, ispravila se. Čovjek koji je bio 38 godina bolestan, tamo kraj Betsaide, 5 trijemova, gdje bi anđeo došao u onaj bazen i zamutio vodu svakih ko zna koliko. To je starozavjetni sklop kojeg imaju ljudi danas. Ako se Bog smiluje, nekoga iscijeli, a to nisam jer ne stignem do bazena. To je današnji sklop ljudi u glavi. I Isus ga je pitao, jel želiš ozdraviti? On je počeo pričati o bazenu. I Isus ga je ozdravio. Djevojčica koja je bila teško opsjednuta, čija majka je došla zamoljevati, ona nije vjerovala. Majka nije vjerovala, nego je upirala. Vjerovala je utoliko da ga nije htjela pustiti. Stotnikov sluga je isto 3. osoba. Kad počneš gledat
onda vidiš. Jeste sa mnom? Volimo te Isuse, a onda opet iza toga stoji mnogo godina prakse velikih slugu sa izvanrednim rezultatima, koji tvrde da su provjerile. Dakle, ovo je bilo onako ono baš žešća promjena i žešći upgrade. Stav u kojem nastupaš prema neprijatelju, nakon što si odlučio da je neprijatelj, da je poražen i mora ići, jer ti imaš vlast, ti imaš moć, jednostavno mora ići. I onda ne moliš, nego se ponašaš kao sin Boži. I onda se ne oslanjaš ni mrvicu na vjeru potrebe toga, tko zna u kojem je stanje. Mene je kupilo totalno kad mi je skrenuo pažnju Carrie Blake na mrtve koje Isus uskrsiva. Kad je prišao u 7. poglavlju Luke, žene, udovice, sinu jedincu, u Nainu, u pogrebnoj povorci, sigurno sin nije vjerovan, nije ni žena. A nisu ni ovi, ovi mora biti da su bacili, ljesi pobjegli. On nije ni pitao ženu, nego se sažalio i sina je uskrisio. Sigurno Lazar nije, hvala ti Isuse, vjerovao. Jel' tako? O, volimo te Isuse. Glavne gdje smo nastali? Ja sam se prestao oslanjati na vjeru ljudi. Otkrio sam da iako bi Isus priznao i pohvalio ljudsku vjeru, on se nije oslanjao na nju. To je baš krasna nijaz. Iako je Isus priznao, spoznao, znači skužio i pohvalio, on se nije oslanjao na nju. On se nikad nije oslanjao na nju. I kad ljudi nisu imali vjeru, on je imao vjeru za njih. Jednom je bio čovjek koji je došao kod doktor Lake-a, došao u njegovu kancelariju jednog dana, dok je doktor Lake ležao, sjedio za stolom, i čovjek je došao sa štakama. Čovjek je ušao i rekao, ja sam dobar katolik, ili pravi katolik, kako bi rekli kod nas, i ja ne želim ništa što se protivi, što bi povrijedilo moju religiju. Kaže, ja nemam vjere u čovjeka, ja nemam vjere u doktora, ja čak nemam vjere u Boga. Pravi katolik. Što vi možete učiniti za mene? Mislim, sam je rekao da je pravi katolik. Što vi možete učiniti za mene? Pa većina kršćana bi rekla, a ništa. Moraš prvo steći vjeru, ako ćeš biti iscijeljen. O, volimo te Isus. Moraš najprije steći vjeru ako ćeš biti iscijeljen. Ali doktor Lake nije bio takav. On se nasmijao, malo se gurno za stolom, od stola na stolice, i rekao, to je u redu, ja imam dovoljno vjere za nas obojicu. Zamisli. Te je ustao, došetao do njega, stao pored čovjeka koji imao štake, stajao tamo i razgovarao s njime. Sad John Gillet govori, ja nikad nisam molio za čovjeka, ja sam dozvolio da duh života teče iz mene k njemu, to bilo ono što ja zovem sfera, i da istjera iz njega bolest i boleštinu. Dok sam tako stajao i razgovarao s čovjekom i rukovao se s njime, držao sam ga za ruku, dok smo govorili, on je i naposljetku je uzeo njegovu štaku, dok, znaš, rukovao se, malo ga naslonio, uzeo mu štaku, on nije ni skužio. Čovjek nije ni primijetio da mu je bila oduzeta. Doktor Lake je završio svoju priču, dao mu je ruku i rekao, dobro, evo, uživajte, imajte krasan dan. Čovjek se okrenuo i odšetao bez štake i nije ni primijetio da je bio iscijeljen.
Meni ovaj izgleda kao onaj tamo u Djelima apostolskim. Jeste primijetili? Kad je izašao iz kancelarije u hodnik, Lake ga je pozvao, rekao: ej, jer nećete uzeti štakon. A čovjek se okrenuo i kaže: k vragu sa time. A Lake se složio, rekao je: slažem se. Odložio je štako i čovjek je odšetao iz cijelja. O, volimo te Isusa. Ja sam sebi tu još zabilježio na jedno mjesto, naravno. Kaže dalje: nije odgovornost bolesne osobe da ima vjeru. Nije njima bila dana zapovjed da iscijeljuju bolest. To je zapovjed. On nije rekao: iscijeljujte bolesne, to je Matej 10:8, ako imaju vjere. On je rekao: iscijeljujte bolesne. Zašto? Zato što je to čin ratovanja, the act of war. To su dva kraljevstva u borbi. Sjećate se, Isus u Mateju 12 govori o tome, nije li tako? Oni trebaju uništavati djela đavolja, jer to je Isus činio. Djela 10:38 i 1 Ivanova 3:8. Isus je bio pomazan sa Duhom Svetim i silom, obilazio svom Galilejom čineći dobro jer je Bog bio s njime, a činio je dobro jer je Bog bio s njime, tako da je ozdravljao sve koje đavo bijaše držao potlačene. Nije li tako? Hvala tebi Isuse, i volimo te Isuse, i to da se ispuni Matej 8 stihovi 16 i 17, naglasak na 17, da se ispuni što je rečeno po proroku Izaji: on naše bolesti ponese i boleštine, slabosti nase uze. Dakle, stoga možete imati vjeru za druge ljude. Možete imati vjeru. Dakle, to se može, evo, ja nema potrebe toliko ulaziti u pismo, ali ja sam ušao ovdje, ali ja sam ušao u pismo. Ja sam čitao dok nisam vidio što piše. Jel razumijete? Ja sam čitao dok nisam vidio što piše. A posebice me zanima kod opsjednuti. Oni ne da nemaju vjeru da budu oslobođene, ne znaju gdje su. Veći brojni ne zna da je opsjednut. Hvala tebi Isuse. Stoga mi možemo imati vjeru za druge ljude. E sad kaže on, naravno, pitaju ga, ali što je sa onim pismom, znate već Marko 6 stihovi 5-6, on nije mogao učiniti nikakva moćna djela zbog njihove nevjere. Carrie Blake komentira da ljudi ne čitaju do kraja, osim što je položio ruke na nekolicinu sa manjim oboljenjima od zdravih. Dakle, i tu je iscijelio sve na koje položio ruke, a drugi mu nisu ni dali jer su bili neprijateljski nastrojeni, htjeli su ga ubiti. U svakom slučaju možemo imati vjeru za druge ljude, ali mene zanimaju prije svega naše. One nisu neprijateljski nastrojeni. Sjećate se gdje je sve počelo? Ja nemam uopće taj problem. Dakle, možemo imati vjeru za druge ljude. Ovdje ću stati jer su druge podteme jako važne. Ne bih htio površno. To su teme da li postoji išta što blokira silu Božju, jer sila Božja oslobađa i iscjeljuje, a to je grijeh na našoj ili na njihovoj strani. To ćemo naravno sutra. Samo da ponovim, dakle, jako je važno što je učinilo upgrade. Dakle, mi imamo vlast i autoritet i moć nad svim zlim duhovima i nad svakom bolešću i nemoći u narodu da ih iscjeljujemo. Matej 10 stihovi 1 i 2 i Luka 9:1, nije li tako? I Luka 9:1 i 2, možemo i tako. I mi moramo donijeti čvrstu i neopozivu odluku, to je unutarnji stav, da je to od neprijatelja, da to đavla, da to uništava. I da smo mi tu da ljude oslobodimo, da im pomognemo. To je post koji je njemu po volji, nije li tako? Izaja 58:6, to je što čini pomazanje. Duh Gospodnji na mene, on me pomaza i posla propovedati cijeli srca slomljena, pusti sužnje na slobodu.
Hvala ti Isuse, i proglasi zarobljenim oslobođenje, jel tako? Luka 4.19, to je što čini Duh Božji, znači osloboditi. Nije li ova žena koja je bila svezana, evo 18 godina, trebala biti slobodna, evo u subotnji dan? Hvala ti Isuse, Luka 13.16. I ono što je nama obično problem, dakle, što je problem nama, veliki problem, to je da li oni imaju dovoljno vjere. To rješava jako puno situacija. Pomaže tebi da se osnažiš i da te ne slabi dijeljenje pažnje na njihovu vjeru. I naravno, ovo što je bilo sad i u slučaju Stele, ona se osjećala krivo i ona sama ne bi mogla, jer nju srce osuđuje. I to je istina. Jer kad te srce osuđuje, neće ti proći molitva. Ali mene srce ne osuđuje i ja sam joj mogao pomoći. A mogao sam zbog ovog. Gledajte, naš posao je osloboditi zarobljenike, a ne ih suditi tražeći im njihove pogreške. Mi nismo tu da bi bili suci, mi smo tu da bi bili osloboditelji. Ovo je veliki upgrade. Volimo te Isuse, hvala ti Isuse, predivan si, hvala ti na riječi, hvala ti na Duhu Svetome, hvala ti na svakom istinskom sluzi u procesu vremena od apostolskih dana do dana današnjega. Blagoslovljeni bili u ime Isusovo, amen. Amen.